Danas je 1. avgust 2018. godine. Dva derviša, dva zaljubljenika u prirodu posjetila su Šehovu pećinu. Poslije 2 sata napornog hoda kroz nedirnutu i prelijepu prirodu i ovih zadnjih 100 metara teško pristupačnog puta do Šehove pećine koji je skoro i zarastao, došli smo da posjetimo ovu pećinu. Mi se nalazimo u prvom dijelu pećine. Sada je podne. Sunce tačno u zenitu, pokazuje pravac juga. Ovdje se nalazi isklesani mihrab, koji je evo i zub vremena oštetio. Ovdje se nalazi polica, vjerovatno na kojoj je služila za svijeću ili nešto čime se osvjetljavala ova prostorija. Ovdje se jasno vidi polukružni dio Šehove pećine koji je služio za alku. Dok u zadnjem dijelu pećine koji je bio pregrađen, ovdje su bila vrata, služio za odmor i to je bila prostorija šeha. Ovdje se vidi jasno isklesana sofa kao krevet na kojoj se odmarao. Cilj ovakvih posjeta ovakvim mjestima jeste usmeno predanje, da se od zaborava otrgnu ovakva mjesta, da se pričama prenesu na mlađe naraštaje. Pećina se inače nalazi u brdu Ragodost. Južno od pećine, evo teško se vidi selo Ljuke, dok se lijevo od ovog sela nalazi selo Trježa. Evo još jednom možemo iz ove perspektive uslikati ovu pećinu.